Njemačkoj, zemlji miloj, lijepoj i dalekoj. U godini gospodnjoj, šestotina i neko, spustila se na tu zemlju sila. Plava je krv, narod predvodila. Kroz nebeska vrata ostavio lijepu našu bez gladi i rata. Pred nebeskog oca klekne s riječima od zlata. Predao sam zemlju svetu u ruke Hrvata. A junačka zemlja moja mila, sve po mome.
sluganska pera. Ko da oni branili su sela miševi, iz rupa izišli. I što im se povampire lica, kad se bije naša šahovica. Sveta zastava. Mirno živi ponosan na svome. Zvali fašizam, tako brani njihov komunizam. Marzijana, demagogija. Mirno živim, ponosan na svome. Makar nije uvijek se po nome. Nek se čuje, nek se zna.
zar ne vidiš ti? Domovina koju smo svi stili, za njenu slobodu krv si svoju dao. I tisućljetni san je stvarno postao. Pobigle se na nju sile tame, udarile na krunu i prijestolje. Večer. Lijepo nam je, a? Evo ovako, danas još na Svetog Iliju, to je prekrasno. Evo, svim Ilijama, imen dan. Evo i neka na taj naš veliki prorok i veliki svetac, gdje je danas večeras nad nama i našim životima i ljudje. Evo, dragi prijatelji, imamo danas jednu u cijeloj ovoj lijepoj priči, jednu humanitarnu notu. Tako da smo evo dolaskom ovdje i pomogli jednoj obitelji, obitelji Kelava, evo koju pozdravljamo, oni su među nama ovdje. Evo neka im pomogne ovaj naš susret. Na naše zadovoljstvo i to na i pomoć. To je ono prekrasno, nešto najljepše što se može dogoditi. Evo. Idemo dalje s koncertom, uživajmo. Ajmo. Thank you.
vici na margini. Često ljude pravednima sude, svaku povijest kasnila je povijest. Nema predaje, kivajmo sinovi pobjede. Mogu nas lomiti, al neće slomiti kad nam srca toko zajedno. Zapucat će grobovi, ugasit će svijeće, sve živote i ljepote, ali ne. Diknuće se grobovi za pobjede nove. Gdje ste sada sokolovi, obranimo snove. Ljubim sliku svete djevice.
zadnje vrijeme sviramo neke malo starije pjesme koje su nekako ostale. Bar smo mi mislili da su otišle u zaborav, ali primijetili smo u zadnja dva, tri koncerta da nisu ipak. Evo, tako da ćemo večeras isto otpjevati neke pjesme. Evo, prvu ćemo, jedno koja je, zapravo napisao sam je 92. godine, a snimio sam je tek negdje 97. A kaže se, pukni pušku. Ajmo. Sanjam dragu, hranina joj bijela, u daljini tužna glazba svira. Mjesto mraka, da me ona dira. Iduća je također snimljena početkom 90. točno 94. godine i napisana i snimljena, a zove se Ljutu travu na ljutu ranu.
Oh,